U ovom videu ću proći kroz prezentaciju koja je bila namijenjena za predavanje iz kolegija računalna matematika s temom optimizacija. U uvodu ću najprije proći kroz neke osnovne pojmove iz područja optimizacije, te ću navesti neka osnovna područja s kojima ćete se susretati tokom studija, a gdje će se pojaviti problemi optimiranja. Nadalje, pokazat ću osnovnu formulaciju problema optimizacije u općem obliku, te nakon toga pokazati neke specifične probleme, a to su problemi linearnog programiranja i kvadratnog programiranja kao problemi za koje postoje neke dobro razrađene općenite metode rješavanja, pa u stvari ćete se često susretati sa takvim optimizacijskim problemima, to je sa problemima koji imaju u sebi linearne funkcije ili kvadratne funkcije. U općem slučaju, za optimizaciju možemo reći da je to skup aktivnosti čiji je cilj pronaći najbolje rješenje, to jest optimum uz poštivanje određenih zadanih ograničenja. U literaturi ćete često naći sinonim za optimiranje, a to je pojam matematičkog programiranja, pa tako u skladu s tim postoje pojmovi linearno programiranje, dakle gdje se rješavaju linearni optimizacijski problemi, zatim kvadratno programiranje gdje se rješavaju kvadratni problemi optimiranja, zatim postoji pojam nelinearnog programiranja, semidefinitnog programiranja i tako dalje. Područja u kojima ćete se vi kao studenti strojarstva susretati ili ste se već susretali, a gdje se pojavljuju problemi koji se mogu svesti na optimizacijske probleme, to su u prvom redu fundamentalni fizikalni zakoni, kao što su, na primjer, traženje ravnotežnog položaja nekog tijela. Vjerujem da ste se s tim problemom već susretali na nekim kolegijima iz mehanike, gdje u stvari traženje tog ravnotežnog položaja se svodi na minimizaciju potencijalne energije, jer tamo gdje je ravnotežna točka, tu imamo minimum potencijalne energije, pa prema tome i taj problem traženja ravnotežnog položaja možemo u stvari svesti na problem optimizacije potencijalne energije. Zatim, tu je, dakle, svakako i stabilnost dinamičkih sustava koje se također može predstaviti kao optimizacijski problem, jer se taj problem stabilnosti dinamičkog sustava temelji na traženju Lyapunovljeve funkcije, koja također je predstavljena u slučaju mehaničkih sustava energijom samog tog sustava. Nadalje, sljedeće područje je područje optimalnog projektiranja. To se u prvom redu misli na optimiranje topologije oblika, dimenzije, mehanizma i nosivih konstrukcija, ili
u područjima optimiranja raspodjele vjetroturbina u vjetroparku. Nadalje, svakako tu je i optimiranje rada sustava ili procesa koje se često provodi online. To u stvari znači da se problem optimizacije rada tog sustava provodi istovremeno u samom toku vršenja tog procesa. To je u prvom redu planiranje proizvodnje u elektroenergetskoj mreži, zatim upravljanje motorom automobila, upravljanje tokovima snage i energijom u hibridnim automobilima, onda iz područja robotike, dakle svakako i tu optimiranje gibanjem robota prilikom obavljanja nekog zadatka. I kao bogata inženjerska i znanstvena grana koju ćete često pronaći i kao granu optimizacije samu za sebe, jer predstavlja dakle jedan izrazito težak, ali istovremeno i jako primjenjivo područje, a to je optimalno upravljanje dinamičkim sustavima, gdje u stvari imamo dinamičku optimizaciju. Za samu formulaciju problema optimizacije zahtjeva se u prvom redu definiranje projektnog skupa, dakle skupa projektnih varijabli koje se mogu još nazivati varijable odluke. Zatim, ukoliko postoje dodatne algebarske jednadžbe ili nejednadžbe na te projektne varijable, onda govorimo o dozvoljenom skupu, kojeg sam ovdje označio sa F, koji je onda određen tim jednadžbama ili nejednadžbama, i taj F je podskup od skupa projektnih varijabli, i dakle taj skup se onda još zove skup dozvoljenih rješenja. Uz tako definirane skupove imamo i funkciju cilja koja onda preslikava taj dozvoljeni skup u skup R, to jest u skup realnih brojeva. Kada imamo dakle definirane te tri osnovne stvari, projektni skup ili uz to još dozvoljeni skup i funkciju cilja, onda je cilj rješavanja samog problema optimizacije odrediti vrijednosti tih projektnih varijabli koji su elementi tog dozvoljenog skupa za koje je funkcija cilja minimalna. Tako da matematički to možemo formulirati na sljedeći način. Dakle, potrebno je minimizirati neku funkciju cilja koja je funkcija od projektnih varijabli koji su ovdje elementi skupa vektora x. Dakle, ovdje x predstavlja vektor stupac, čiji su elementi projektne varijable x1, x2 i tako dalje do xn. Dakle, ova funkcija cilja u općem slučaju je funkcija više varijabli, a za sada ovdje govorimo o skalarnim funkcijama, dakle to je skalarna funkcija više varijabli, ali ona može biti i vektorska funkcija. Dakle, potrebno je minimizirati tu skalarnu funkciju više varijabli po projektnim varijablama x,
gdje mogu postojati i ograničenja tipa nejednakosti i ograničenja tipa jednakosti. Ovdje, dakle, imamo funkciju geodix koja je vektorska funkcija. Dakle, možemo reći da ta funkcija g od x preslikava n-dimenzionalni realni prostor u p-dimenzionalni realni prostor. Dakle, imamo, na primjer, n projektnih varijabli koje moraju zadovoljiti p nekih nejednadžbi. I slično tome imamo sustav jednadžbi koje ovdje su u stvari predstavljene funkcijom h od x. Dakle, ona je također vektorska funkcija, pa možemo reći da ta funkcija h preslikava r na n-tu u r na m-tu, to jest možemo reći da n projektnih varijabli treba zadovoljiti m jednadžbi. Dakle, ovakav optimizacijski problem u literaturi se obično promatra kao statički problem, a ono što sam u uvodu napomenuo da je teži problem, a to je problem recimo optimalnog upravljanja, koji onda predstavlja u stvari dinamički optimizacijski problem, jer uz ovakvu definiciju, dakle uz minimizaciju funkcije cilja s koje mogu biti ograničenja na projektne varijable tipa nejednakosti i jednakosti, uz to imamo i ograničenje samu dinamiku sustava. Dakle, imamo još sustav diferencijalnih jednadžbi koji mora biti zadovoljen. A uz to, dakle, osim varijabli x bi, dakle, još došla i upravljačka varijabla, pa tako imamo u stvari multivarijabilnu minimizaciju ili maksimizaciju, ovisno o tome što kako je definiran problem. Dakle, to bi značilo, na primjer, u mehaničkim sustavima bi projektne koje su mehanički sustav, recimo, čija dinamika opisana diferencijalnom jednadžbom drugog reda, imali bi, na primjer, optimizaciju po varijablama, recimo, x, koje bi u stvari predstavljale brzinu i poziciju tog sustava, a upravljamo tim sustavom, na primjer, nekakvom vanjskom silom, pa bi još, dakle, uz optimizaciju tog pomaka i brzine imali i optimizaciju te sile uz nekakva ograničenja tipa jednakosti i nejednakosti i još ograničenja te diferencijalne jednadžbe drugog reda. I dakle, kao što sam rekao, cilj je odrediti optimalno rješenje. Često ćete u literaturi naći da se to optimalno rješenje označava ovako sa x zvjezdica, a to je u stvari vektor projektnih varijabli koji od svih vektora iz projektnog prostora koji zadovoljava ova ograničenja, dakle iz prostora koji je određen ovim ograničenjima, dakle može biti više vektora koji će, dakle tih vektora optimalnih, vektora koji sadrže te projektne varijable, može biti više koji zadovoljavaju ova ograničenja, ali optimalni je onaj koji daje najmanju vrijednost funkcije cilja f. Nadalje, dobro će nam doći i sljedeće svojstvo koje vrijedi u optimizaciji, jer sam malo prije spomenuo da problem optimizacije se može promatrati i kao problem maksimizacije funkcije cilja. Ali taj problem maksimizacije funkcije cilja se može svesti na problem minimizacije, jer u stvari vrijedi svojstvo da je maksimizacija funkcije cilja ekvivalentna
minimizaciji te funkcije cilja sa negativnim predznakom. Dakle, ovo tu u stvari predstavlja općeniti problem optimizacije i kao, ako gledamo sad, dakle, ovakvu matematičku formulaciju, možda se i ne čini, dakle, da je to nešto složeno, no, međutim, dakle, još uvijek ne postoji neka generalna metoda s kojom se, koja može riješiti bilo koji opći slučaj optimizacijskog problema, nego se, dakle, uvijek pokušavaju riješiti samo neke od klasa tih optimizacijskih problema, a u stvari često je i slučaj da se neki općeniti nelinearni optimizacijski problem u stvari pokušava svesti na dva problema za koje u stvari postoje općenite metode, a to su linearni problem optimizacije, dakle gdje su nam ove funkcije linearne, ili kvadratni problem optimizacije, to je slučaj gdje imamo kvadratnu funkciju cilja, dok su ograničenja linearna. Jer je u stvari poznato da ti linearni i kvadratni problemi imaju, su u stvari konveksni problemi, to jest imaju jedan minimum koji je ujedno i globalni. Naravno, u općem slučaju ovakvi optimizacijski problemi imaju puno lokalnih minimuma i u stvari nijedna od postojećih metoda još uvijek ne može garantirati da će za bilo koji oblik, dakle za bilo koju klasu tog problema konvergirati u globalni minimum. Zbog toga je u stvari područje optimizacije jedna od najviše istraživanih grana matematike, jer dakle još uvijek se vrlo intenzivno razvijaju razne metode rješavanja optimizacijskih problema. Što se tiče, dakle, same klasifikacije tih problema, neke osnovne su da to može biti diskretan problem, to znači da je onaj dozvoljeni skup rješenja konačni skup, zatim može biti kontinuirani problem, to je onda, dakle, obrnuto od diskretnog, ako nije diskretan. Zatim, problem cjelobrojnog optimiranja, to u stvari znači da su projektne varijable cijeli brojevi. Zatim, linearni optimizacijski problem, dakle već sam spomenuo da se dosta metoda bavi time kako se neki općeniti optimizacijski problem može svesti na linearni problem. Zatim, F može biti, kao što sam također rekao, definirano ograničenjima tipa jednakosti i nejednakosti. Zatim možemo imati bez ograničenja, to znači da je f jednak x. Ili može biti stohastički problem, to znači da je skup f nepouzdan. Uz ovu kvalifikaciju, dakle, postoje i mnoge druge kvalifikacije, jednu ću u stvari ovdje spomenuti, a to je kvadratno programiranje. Zatim postoje još semidefinitno programiranje, geometrijsko programiranje i tako dalje. Definicija problema linearnog programiranja je sljedeća. Dakle, sada ću pokazati dva, možemo ih nazvati specifična problema programiranja, odnosno optimiranja. To je prvo linearno programiranje, dakle gdje imamo linearnu funkciju cilja oblika c transponirano puta x. Ovdje krećemo od toga da su svi vektori
stupci, pa tako i ovaj C je stupac, čim transponiranjem on postaje redak. X je također stupac, dakle imam redak puta stupac, što mi daje skalar, dakle imam skalarnu funkciju cilja i ovaj C nije funkcija od X, prema tome ovdje imam linearnu ovisnost te funkcije cilja o projektnim varijablama X. Uz tu funkciju cilja mogu imati i ograničenja koja su također linearne funkcije, dakle mogu imati sustav linearnih algebarskih jednadžbi i sustav linearnih algebarskih nejednadžbi. Dakle, ovdje imam matricu A puta vektor x je jednako b, pri čemu a i b nisu funkcije od x, prema tome imam sustav linearnih algebarskih jednadžbi u ovisnosti o x. Isto tako, a iz ovog sustava i b nisu funkcije od x, prema tome imam sustav linearnih algebarskih nejednadžbi. I, dakle, za ovakav problem postoje generalne metode. Ovakav problem u MATLABu, na primjer, mogu riješiti primjenom funkcije limprog, što ću pokazati u drugom videu gdje ću riješiti zadatke koji su predviđeni za vježbe, dok onaj općeniti problem, dakle ovaj nelinearni problem, jedna od funkcija s kojom to mogu pokušati riješiti u MATLABu je funkcija f min sum, dakle od function minimization with constraints. Dakle, ako imam nelinearnu funkciju cilja sa nelinearnim ograničenjima, takav problem onda mogu pokušati u MATLABu riješiti sa funkcijom f min sum. Ukoliko imam ovakav linearni problem, onda to mogu u MATLABu riješiti sa funkcijom linprog. I ovakav, dakle, ovako definiran problem optimizacije, dakle, može se vrlo učinkovito, tu se u prvom redu misli na vrijeme izvršavanja, dakle na vrijeme rješavanja takvog i potrebnu memoriju za rješavanje takvog problema, i postoje algoritmi koji mogu riješiti takve probleme koji imaju čak i preko 10.000 tih projektnih varijabli. I sljedeći, dakle, karakteristični problem s kojim ćete se susretati, ali kao što sam i napomenuo, dakle, često se oni općeniti nelinearni problemi pokušavaju svesti ili na problem linearnog programiranja ili na problem kvadratnog programiranja. U slučaju kvadratnog programiranja imamo funkciju cilja u kvadratnom obliku, to jest imamo kvadratnu formu definiranu sa 1/2 puta x transponirano puta matrica h puta x. Dakle, ovo mi daje skalarnu kvadratnu formu, pri čemu je x vektor stupac projektnih varijabli. Dakle, ovdje kada ga transponiram imam vektor redak, zatim imam kvadratnu matricu H, pa onda opet to množim sa vektorom stupcem x, tako da ovdje imam opet skalarnu kvadratnu formu, a kao što se ima i prethodno, mogu imati i ovaj linearni dio definiran sa c transponirano puta x. E sada, dakle, u ovom izrazu matrica H je kvadratna i simetrična. Simetrična znači da je H jednako H transponirana i još je pozitivno definitna. A to da je pozitivno definitna znači da su joj svojstvene vrijednosti pozitivne. E sada, dakle, ovdje ne ulazimo u detaljnu analizu uvjeta, nužnih uvjeta optimalnosti, ali iz tih nužnih uvjeta optimalnosti slijedi, dakle, da ova matrica mora biti
upravo pozitivno, definitno i simetrično, jer u tom slučaju imamo striktnu konveksnost, a konveksna funkcija povlači nužno konačni minimum. Dakle, konveksna funkcija ima jedan minimum koji je ujedno i globalni. Nadalje, uz takvu kvadratnu funkciju cilja imamo ograničenja koja su linearna. Dakle, opet kao i kod linearnog programiranja, imamo sustav linearnih algebarskih jednadžbi i sustav linearnih algebarskih nejednadžbi koje mi onda definiraju onaj dozvoljeni skup projektnih varijabli. I ovako definiran problem u MATLABu mogu riješiti sa funkcijom quad prog. I to bi bilo ukratko o optimiranju, što će nam dakle poslužiti u drugom videu, gdje ću onda riješiti upravo nekoliko zadataka gdje ću koristiti MATLABove urađene funkcije za rješavanje nekog općenitog nelinearnog problema. Tu ću primijeniti funkciju fminson iz MATLABa, zatim za rješavanje jednog linearnog programiranja, tu ću primijeniti MATLABovu funkciju linprog i za kvadratni problem ću upotrijebiti MATLABovu urađenu funkciju quadprog. Naravno, na ovom kolegiju se ne bavimo samim modeliranjem optimizacijskog problema. Dakle, to ćete raditi na nekim kolegijima koje sam spomenuo ovdje u ovoj prezentaciji, a same numeričke algoritme vjerujem da ćete nešto spomenuti na numeričkoj matematici. I dakle, ovdje samo pokazujemo osnovne MATLABove ugrađene funkcije s kojima onda možete kasnije riješiti te probleme. Dakle, za malo detaljni uvid u algoritme svakako preporučujem knjigu od profesora sa PMF-a, a mogu preporučiti i ove dvije knjige, dakle, gdje u stvari se obrađuju te teme iz optimizacije, gdje se razni primjeri pokazuju kroz MATLAB.